Hrvatskih pjesnika u režiji dramatizaciji Monike Herceg i Mirne Rustemović. Sudjeluju Slavko Juraga, Luka Dragić, Silvio Volk, Alen Šalinović, Ivana Boban i Barbara Vicković. Moj cilj je horizont. Višlava Šimborska. Vladimir Visocki. Irena Vrkljan. Aleksejev, Kuprijanov i Hljebnikov. Srećko. Višlava Šimborska. Vladimir Visocki. Irena Vrkljan. Česlav Miloš. Kuprijanov, Aleksejev i Hljebnikov. Sunce se smije na dvacima. Pojio nagli osjećaj. Lijepa je ta sigurnost. Ali nesigurnost je ljepša. Misle, pošto se nisu znali otprije, da se među njima nikada ništa nije dogodilo. Ali što će na to ulice, stepenice, hodnici na kojima su se možda prije mimoilazili? Htjela bih pitati, ne sjećaju li se možda u kružnim stepenicama susreta licem u lice nekog, oprostite, u gužvi. Glasa krivi broj u slušalici, ali znam njihov odgovor. Ne sjećaju se. Jako bih iznenadilo da znaju da se s njima već neko vrijeme poigrava slučaj. Sastavljao ih je, rastavljao, presjecao im put i uz prigušen smijeh odskakivao u stranu. Bilo je znakova, signala, pa što ako i nejasnih. Možda je prije 3 godine ili prošlog utorka jedan listić preletio s ramena na rame. Bilo je nečeg izgubljenog i pronađenog. Tko zna, možda već lopta u žbunu djetinjstva. Koferi u garderobi jedan pokraj drugog. Možda neke noći isti san odmah po buđenju izbrisan. Svaki je početak samo nastavak, a knjiga događaja otvorena je uvijek na sredini. Volim te sada, ne poslije i ne do izgara tvoj me plam. Smijuć se, plačuć, sada volim te, to je glavno. U prošlosti ne želim, a u buduće ne znam sam. U prošlosti ljubio sam. To boli od groba veći. Sve nježno sputano je u meni bez krila. Premda je znao pjesnik nad pjesnicima reći volio sam vas i možda još ljubavi ima mila. Tako odbačeno. Ocvalom se zbori. I u tom je tuga i gledanje s visine kao na kralja kad mu vladavina jenja. U tom je neka tuga za proteklim gori i neka žudnja u kojoj više nema žestine. I neko ja volim s mnogo nepovjerenja. To strašno, to ljubko smijanje u dvoje. Već ulica zbija šale s njim. To hodanje,
trčanje nekome u susret. I odjednom imamo krila, bezrazložno, u pjesmi. Ta nada. Vidim žene i prazninu koju ne ispunjaju s lijepom haljinom, čizmama, krznom. Uzmi me pod ruku i svijet je odjednom tu. Volim te sada, bez obećanja. Vjeruj. Znaš, moj je vijek sada. Neću ja rezati vene. U vremenu on je, u nastavku, sad baš. U meni ne diše prošlost, budućnost ne zanosi mene. Taj trud, a u očima već tinja mržnja. Sukob zemlje i vode, brza osamljenost. Ta laž, maska trenutka, oblici, noge, grudi. Sada na njima leže druge slike. Ljubav nacrtana na plotovima. I kao da to mora biti. Taj partner. Kao da nas neko mora voljeti. Gacat ću. Plivat ću k tebi makar platio glavom. Slancem i utezima na nozi od 100 kila. Samo me natjerat nemoj nekim pogrešnim stavom da nakon ja volim... Dodam i hoću, mila, tužno je to i hoću, koliko god je čudno. Krivotvoreni potpis, crvotočina k tome i odstupnica, ako zatreba bilo kada. Bezbojni otrov u čaši što je pao u dno. I šamar budućnosti, bome. Sumnja je to da ja volim sada. Ali oni još uvijek idu zagrljeni i govore da, to je onaj pravi. Bespomoćne kolone posvećene starosti. Mi se zadovoljavamo time da budemo varka u zrcalu. Ta igračka razara sve druge mogućnosti. Samo je literarno ljeto duše za neku susjedu, za druge parove. Samo je strašno stajanje u dvoje, bolest u dvoje, šutnja. U obilju vremena gledam francuski san. Gdje u budućnosti nije sve tako, a drugčije u prošlom nije. Na stup srama sam prikovan. I zazvan tu gdje dvoboj jezični se bije. I onda je kasno za kuću koju smo kupili, za djecu koju smo imali, za torte i stara pisma. Sunce još tinja, ali to je samo još jedan mehanizam. Onaj kome smo blizu, teško nas podnosi. Razlika u jeziku... Loša je situacija ta. I mi moramo naučiti igru. Učiti. Igrati. Ne bol. Ne suze. Već smijeh. Bol će postati sve manja i manja. I zatim ništa. Divna pustinja. Mirne ruke. O kako je neki put lijepo biti sam. I bez sreće. Ali izlaz ćemo dvoje potražiti, naći mi. Volim te u teškim vremenima ja. U prošloj sadašnjosti i u budućnosti. I mi moramo naučiti igru, učiti igrati. Ne bol, ne suze, već smijeh. Bol će postati sve manja i manja. I zatim ništa. Divna pustinja, mirne ruke. O kako je neki put lijepo biti sam. I bez sreće. Vozili smo se u cik zore po smrznutim poljima. I crveno se krilo dizalo, a još je noć. I zec je pretrčao naglo tik ispred nas. A jedan od nas rukom pokazao je na nje. To je bilo davno. Danas više nisu živi ni zec, niti onaj koji je na nju pokazivao. Ljubavi moja, a gdje su? Kamo odlaze sjaj ruke, pravac vožnje, škripa snijega? Ne pitam to u tuzi, već u zamišljenosti. Vrlo smo ljubazni jedno prema drugom. Tvrdimo da se radujemo susretu nakon toliko godina.
Naši tigrovi piju mlijeko. Naši jastrebovi idu pješice. Naši morski psi tonu u vodi. Naši vukovi zavijaju ispred otvorenih kaveza. Naše su se zmije oslobodile munja, majmuni nadahnuća, paunovi perja. Šišmiši su odavno izletjeli iz naših glava. Zašutimo usred rečenice. Bespomoćni. Naši ljudi međusobno ne umiju razgovarati. Naši ljudi međusobno ne umiju razgovarati. Naši ljudi međusobno ne umiju razgovarati. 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 Zovem vas, buntovnici zemlje i vatre, braćo bure i braćo oluje, braćo potopa i skršenih lađa, braćo svih slomljenih europskih srca. O, kad bi se ljubav probudila poput te travice u srcima zgaženim, mržnjom i gnjevom zatrovanim, da bi ta pjesma uzvišeno zapjevala, travica sićušna koja je zaživjela. Zovem vas, braćo svemirske ljubavi. Da ne bude tragova, svugdje pomeli su sve. Psujte, sramotite me i ogovarajte. Moj cilj je horizont, a traka rub zemlje te. Ja prvi moram biti na horizontu, znajte. Nisu svi s uvjetima oklade bili u slozi i nerado ruke presjecali su tamo. Uvjet je takav da se autocestom vozi, bez kretanja, autocestom samo. Na osovinu milje namotavam vrijedno i s dalekovodom vozim usporedno. Ali pred motorom javlja se svakog trena čas crna mačka, čas nešto crno kao sjena. Klipove će mi stalno podmetat, mogu reći. Pretpostavljam čime i kako prevarit me žele i znam gdje će bijeg mi podsmjehujuć se sjeći i gdje će zategnut sajlu preko ceste cijela, ali kod ovih brzina ja kazaljke žežem. Kamenčići ko metak brzi svi su i ja grozničavo volan u rukama steže. Moram stići dok zasun još povukli nisu. Na osovinu milje namotavam vrijedno. Iz daleko vodom vozim usporedno, matice stežu, moram brže ići jer baš će u visini mog vrata sajlu dići. I tali se asfalt viju, protektori kruti, zbog blizine svršetka mi želudac trne. Golim prsima kidam ja konop zategnuti, živ sam. Skinite poveze crne. Tko me prisilio da sam toj okrutnoj okladi sklon. Podlaci u prepirkama i raspravama niskim. Hazard me opija, ali što god mi govori on, ja uvijek kočim na okukama skliskim. Na osovinu milje motavam, znajte, za inat konopu, sajli, strujnim žicama svim, vi samo gubitnike urazumiti dajte kad na horizontu ja se pojavim. Moj cilj, horizont, dalek je kao i prije. Traku ja presjeko nisam, ali sa sajlom svrših ja.
Vratnu mi kralježnicu, kono presje ko nije, al pucaju mi iz grmlja po kotačima. Nije me natjero novac da pridružim se njima. Moliš se, to ne propusti, rijetka je prilika ta, doznaj da granica na kraju svijeta ima i da li se horizont proširiti, da. Na osovinu milje namotavam ja, znaj. Ne dam da metkom probiju mi kotac s boka, ali otkazuju mi kočnice, kraje. U tren oka. Meni je mnogo ugodnije gledati zvijezde nego potpisivati smrtne presude. A meni je mnogo ugodnije slušati cvijeća glasove što šapću, to je on, prigibajući glavicu dok prolazim vrtnom stazom, nego vidjeti mračno oružje straže što ubija one koji žele mene ubiti. Eto zašto ja nikada... Nikada neću biti vladar. Upusti se konačno u rijeku života. Ostavi zavist, neprijateljstva, ljubav i mržnju. Sve to je rijeka koju nose godine koje prolaze. Plivaj. Plivaj. I kad se rijeka pretvori u bujicu, u opasne virove, opasne dubine, nemoj sustati. Usprkos izdaja, djetinjstva i batina, prve ljubavi i mladosti, plivaj i odluči se već jednom biti odrasla. Na jednoj strani svijet, na drugoj ljudi i bogovi. Svijet je neumoljiv, ravnodušan. On je kamen o koji si trčeći bosono granio nožni palac. Ljudi stalno mijeni krivnje i opraštanja. Njihova topla grla izgovaraju riječi prokletstva i blagoslivljanja. Slabi su. Nepostojani. Očekujući jedni od drugih. Ljubavi ljudi i bogova u stalnoj su opasnosti da se izgube. Njihove odjeće, maske, koturne svjedoče kako oni ne žele ostati u prirodnom poretku. Istodobno smrtni i besmrtni žive u vlastitoj zemlji visoko iznad svijeta. Ne zaboravajte vi koji ste ljudi ili bogovi, koji vam dio sunca i galaksije svijeta pripada? Zašto bi bio čovjek ako ti je teško biti čovjek? Postani svjetiljka pored puta koja tiho baca svoj sjaj na čovjeka. Neka bude kako je, jer kako je, uvijek je on s ljudskim licem. Budi mu dobar. Tom čovjeku. I nepristran, poput svjetiljke koja tiho obasjava lica vagabunda, studenaca i pijanaca na cesti pustoj. Budi svjetiljka ako ti nije moguće biti čovjek. Jer teško je biti čovjek. Čovjek ima samo dvije ruke, a morao bi pomagati tisućama. Budi zato svjetiljka pored puta koja svijetli usamljenom koji bludi. Budi svjetiljka. S jednim svjetlom. Čovjek u magičnom kvadratu. Zelenom rukom znakove što daje. Budi svjetiljka. Svjetiljka, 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 svjetiljka. Dobro je biti majmun. I papaga je dobro biti, štakor i komarac i ameba. Loše je biti čovjek. Sve razumiješ.
Razumiješ da je majmun cerekalo, papaga je budala, štakor zlobni, komarac krvopija, a ameba čisto ništavilo. To deprimira. Sunce se smije mrtvacima, vi s bolnim licima i s bolnim srcima, s usnama vrelim što pjevaju svetoj pravdi. Kruti asketi u modrim kaputićima smišlju čvrsto u budućnost bačenom i s rezignacijom u crnim očima. Ja sam raskoš. Raskoš. Ja sam raskoš. Tisuću puta sam se upitao biti ili ne biti. Više volim kino. I tisuću puta sam kao odgovor slijegao ramenima. A onda sam išao pitati sve redom. Biti ili ne biti. Biti ili ne biti. Biti ili ne biti. Više volim mačke. I svi su kao odgovor slijegali ramenima. Tad sam se rasrdio. Zgrabio sam na dvorištu dječaka od 8 godina, uhvatio ga za uho i uzviknuo: govori mrcino, biti ili ne biti. Više volim Dickensa od Dostojevskog. Dječak je zaplakao i izbjegao odgovor. Od tuge sam se napio ko svinja. Više volim zelenu boju. Teturajući išao sam Nevskim i čitao sam neonske natpise, svi su bili jednaki. Iznad robne kuće je pisalo biti ili ne biti. Više volim pri ruci imati iglu i konac. Na ulazu u kino biti ili ne biti. Više volim ladice. Unutar brijačnice biti ili ne biti. Više volim zadržati rezervu. Iznad pivnice biti ili ne biti. Više volim stvari koje ovdje nisam spomenula od onih koje ovdje također spomenula nisam. U tramvaju nisam mogao izdržati i upitah kondukterku. No, pa ipak, biti ili ne biti? Bože, reče kondukterka, velike mi razlike. Bože, velike mi razlike. Ne, ne, nema nam spasa. Nema nam spasa. Dok su u svijetu opkoljeni logori, čamci, izbjeglice, more i pustinja libijska. Ne, nema spasa dok ne možemo spriječiti eroziju svijeta, gubitke i samilost. Dok se ne probude neki ljudi posve novi, posve drugačiji od ove današnjice, kao zauvijek neprolazne. Otvorite muzeje. Otvorite muzeje. Otvorite muzeje. Europom već plaše mrtvaci ideje. Otvorite muzeje za nacionalizam. Za mrtve ideje. Otvorite grobnice. Requiescat in pace. U bolnicama sam se naučio poniznosti. I hodam slušajući glas koji u meni plače i tuži, sažaljevajući se nad nama ljudima. Naši mišići su univerzalni. Pumpe naše srca su univerzalne. Trbuh i spolni organi spremni za seciranje. Te iste kosti za polaganje u zemlju, a lubanje za slaganje u piramidu. Oprostite, učenici, ali od moje kostura neće ispasti neko dobro učivo. Još za života toliko sam volio život i slobodu da sam slomio svoj grudni koš kako bi dao prostora srcu. I od svakog sam rebra pokušao stvoriti ženu. Pa glavu sam još za života razbijao nad životnim pitanjima. Kakva mi je to onda lubanja? Bijedna smo vrsta
koja se u gnjevu bacala iz zemlje istrenutim kamenjem u protivnika i na taj način ostvarila pronalazak prvog oruđa. Polemos pater panton, rat je otac svega, govori Heraklit. A glas u meni plače nad nama. Ali ako je ljudska inteligencija, premda pomračena, otkrila 2 puta 2 i ostale matematičke zakone, onda bi da ju je prosvijetliti otkrila više, sve do konačne strukture svemira. Pa tako je, Ea, bez inteligencija i jedna. Sve moguće gluposti, svako zlo dolazi iz naše borbe za prevlast nad ljudima. I otrovna je svaka pojedinost koja se odjeljuje od umirućeg tijela i živi u negdje. Otkuda prosvjetljenost? Prozračna arhitektura u kraljestvu sunca. Mršavi i goli pužu i ližu mrvice svjetla. Svoga objavljenog majesteta. Svoje ljudske religije na križu. Kriza nad krizama. Krista bičuju na sivom kamenu. Netko proglašava živi oblik, oblik patnje. Proklinjem Europu i društvo naroda. Blistave sulice i rad plinovima. Kriste, dolaziš li u zlatnom oblaku? Kriste, dođi među nas tlačene, koji tebe tlačimo jer ih ubijamo, naše vlastite krvnike. Ali reci nam kako, kako da te pijavice pobijemo? Veliki je zlatni oproštaj. Mučno strašni su moji snovi. Kriste, oprosti strahotu djela. Netko proglašava živi oblik. Živi oblik, oblik patnje. Evropski čovjek. Oh, lajte srca. Lajte srca. Lajte. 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 Ja ne volim ishod koban što je. Nikad me u životu umor svladao nije. Ja ne volim godišnje doba bilo koje kada bolujem ili pijem. Ljubitelj nisam hladnog cinizma, ushit ne vjerujem. I osim tog, kad stranac čita moja pisma gledajući preko ramena mog. Ja ne volim kad napola se stvari čine, ni kad netko razgovor prekine kome. Ne volim kad metak u leđa šine. A i protiv pucnjeva izbliza ja sam k tome. Mrzim tračeve kad nagađanje se čuje. I crve sumnje kad počasti se pruže. Ili kad cijelo vrijeme ide se protiv struje. Ili kad željezom se po staklu struže. Ja ne volim kad je puna samouvjerenosti vlast. Radije neka kočnice otkažu jasno. Ljuti me kad se zaboravlja riječ čast. I kad se iza leđa ogovara časno. Kada vidim slomljeno krilo, ne osjećam samilost. I stvar je čista. Ja nasilje ne volim ni kada klone sila. Samo mi je žao razapetog Krista. Kada sam kukavica, ja ne volim sebe. Ne trpim kada tuku nevine i psuju.
Ja ne volim kad netko mi u dušu grebe. A još manje kada po njoj mi pljuju. Ne volim cirkuse ni arene. Tu za rublju milijune meću. I premda pred nama velike su mjene, ja to nikad zavoljeti neću. Bolje od prethodnih trebalo je biti naše 20. stoljeće. Ali to neće stići dokazati. Godine su mu odbrojene. Korak nesiguran. Dah kratak. Previše se toga dogodilo što se dogoditi nije trebalo, a ono što je trebalo doći nije došlo. Trebalo se približiti proljeću i sreći između ostalog. Strah je trebao napustiti brda i doline. Istina je brže od laži trebala stizati na cilj. Neke se nesreće nisu trebale dogoditi, na primjer rat, glad i tako dalje. Trebala se uvažavati bespomoćnost bespomoćnih, povjerenje i tome slično. Tko se htio radovati svijetu stoji pred zadatkom neostvarivim. Glupost nije smiješna, mudrost nije vesela, nada nije mlada djevojka, etc. nažalost. Bog je trebao konačno povjerovati u čovjeka dobrog i snažnog, ali dobar i snažan to su i dalje dva čovjeka. Kako živjeti? Pitao me netko u pismu koga sam ja isto to htjela pitati. Onda opet kao i uvijek, što se iz navedenog i vidi, nema važnijih pitanja od naivnih pitanja. Gdje da sam, na bilo kojem mjestu na zemlji, ljudi uvjerenje da odavde. Kao da sam trebao boja, zvukova, mirisa. Sve u svoje čovjek preobratiti saznano u čarobni registar i odnijeti onamo odakle sam došao. Odozdo gore, na krupni snijeg što polagano pada. Može se dogoditi, Bog zna što. Ali snijeg pada na oči i tu se otapa. I odjednom se učini kao da ti plačeš. Tiho plačeš hladnim suzama, neutješno plačeš, stojeći pod snijegom, tragično zabacivši glavu. I odjednom se učini kao da si ti duboko, duboko nesretan. Onim sretnima, to je pravo zadovoljstvo. Koliko to ljudi, samo to slutim, leže i leže u krevetima, te ne žele ustati, ne žele poći u trgovinu, ni sjediti na klupama u parku, niti doručkovati. Koliki to neznani osamljenici samo leže i šute i bulje u zidove sobe. Te žele. Da bar jednom još netko pozvoni na njihovim vratima. Život na licu mjesta.
predstava bez pripreme, tijelo bez probe, glava bez premišljanja. Koju ulogu igram, ne znam. Znam samo da je moja i nepromjenjiva. O čemu je predstava? To moram saznati na samoj sceni. Slabo sam pripremljena za počast življenja. Sve pratim s naporom. Improviziram, iako mi se improvizacija gadi. Moje bivanje je staromodno. Moji su instinkti amaterski. Veliki put između onoga što sam i što sam. Što je i što je. Čudni su moji putevi. Ja sam legitimacija za 3 objeda dnevno. Njen prijepis je sav protkan crvenim slovima, crtama, kao da su je zvijezde opržile. Ali ipak svijetao je moj smijeh. I gorak je. Gorak moj smijeh. Čudna je ta konstelacija. Tako je zadimljeno da u zrcalu odraza nema. Ne vide se čak ni lica što nasuprot mu stoje. Parovi su od plesa klonuli po svema. Ipak, ja ću do kraja otpjevati svoje. Sve note odsvirali fino svirači su naši. Sagorjelo je vino, zgasnulo u čaši. Trenutno nema volje ja da kažem koju. Šutke ću. To je bolje ispiti čašu svoju. Već pola godine sunce se vidjeti ne da. I duše ispod kore ledene samo mru. Izgleda da zalud čekamo kretanje leda. Sjećanje nas neće zagrijat na toj studeni tu. Sve note odsvirali fino svirači su naši. Sagorjelo je vino, zgasnulo u čaši. Trenutno nemam volje ja da kažem koju. Šutke ću, to je bolje ispiti čašu svoju. Orkestar umorno svira, griješeći da kako. Zatvara krug se, ne mogu spojiti ga, tako to je. Bolje da smiješeći se otiđem. Polako. Ipak, ja ću do kraja otpjevati svoje. Sve note odsvirali fino svirači su naši. Sagorjelo je vino, zgasnulo u čaši.
Trenutno nemam volje ja da kažem koju. Sve ravnodušni nutarnji cerek zrcala je, gle. Naprosto, najbolje biće da čašu razbijem otle. Dragi moji, želim da imate svoju kamenu kuću i oko nje čvrst zid od konačne ljubavi. Neku odaju od zlata šutnje i jednu od samih sadrženih riječi. Treća, neka bude kristalna čaša vašeg bala. Neka treperi od dugog plesa. Želim i molim u sebi da vas vidim u aleji vječno zaštitničke paprati, što blago nudi svoje razumijevanje veliku silu za trenutni nespokojni bol. I neku rijeku što donosi brodove godišnjih doba sve do vaših usnulih tijela, do ruba utjehe. Molim svod od plavih krila i jedno stvarno svjetlo, mladu kišu bez okusa na bivše suze, jedno kralja i jednu kraljicu, tajanstven zamak, čarobni sag iznad crnih opasnih planina, makove, lutke, preslicu za vunu. Tu sliku mladosti neka ne raznesu prolaznici. Želim vam zapravo samo jednu molitvu. Da neki put zastanete i živite zajedno. Padre. Evo gore. Dajte mi libar, sijavim štiti, od jutra do sutra, prezisti piti. Dajte mi libar, da sidem pod koštanj, dajte mi libar, dajte da sanjam.